Dobrodošli natrag, gledate N1 studio uživo. Rekli smo, razgovarat ćemo o zakonu o obnovi Zagreba. Vlada je na današnjoj sjednici usvojila prijedlog koji će ići u Sabor u drugo čitanje. Sa mnom je Rada Borić, potpredsjednica Nove ljevice iz platforme Možemo, saborska zastupnica. Dobar dan, dobrodošli, gospođo Borić. Dobar dan, pozdravljam gledateljice i gledatelje. Evo, bavili smo se u srpnju s ovim zakonom u prvom čitanju u Saboru u odnosu na ovo što vlada nudi u drugom. Što iščitavate? Pa ono što sam uspjela čuti posebice jučer, iako i samo iz izolacije od gospodina ministra Horvata, čini se da su i neki od prijedloga oporbe, posebice nas iz zeleno-lijevog kluba, i prihvaćeni. Jako je važno da se pokazalo u onom odnosu kako je zamišljeno u Zagrebu, što smo čuli u prvom čitanju, to je odnos financiranja koji će biti važan, odnos između države i grada i, dakle, osoba oštećenih u potresu 60-20-20, da će se posebice voditi briga i oko takozvanih socijalnih kriterija ili socijalnog cenzusa koji će uključivati ne samo prihodovni cenzus, već i imovinski cenzus, i mislim da onako kako sam to jučer čula, to zvuči vrlo prihvatljivo. Treba ćemo to da kako i vidjeti i vjerojatno uložiti još i koji amandman. Nije jednostavno zato što postoji različite vrste socijalnih cenzusa, ali ono što malo brine je, a to sam jučer čula, dakle, ipak sva ta ulaganja, budući da znamo da se samo radi o konstrukcijskom dijelu obnove, sveukupno će to biti samo 30% iz sredstava, pa tako uključujući i za naše sugrađane koji možda neće biti u mogućnosti uložiti niti tih 20%, niti uz brigu oko socijalnih kriterija. Ali postoje još neke mjere, mislim da je jedna od tih mjera, vidjet ćemo, dakle, da ne postoji založno pravo, već možda da ukoliko neke osobe, neki naši sugrađani neće biti u stanju financirati niti na taj način obnovu, da će onda država se upisati u imovinu. Ono što možda brine je taj imovinski cenzus od 200.000 kuna, koji je neki rok, čak sam jučer čula i novinari nisu dobro razumjeli. Dakle, ne radi se o vrijednosti vaše prve imovine koja je oštećena, nego o drugoj imovini, to jest o bilo čemu drugome što imate, može biti osobni automobil, a ne samo, ne znam, mala vikendica. Tako da je dobro da vrlo transparentno se zna što uključuje socijalni cenzus, to jest dohodovni i imovinski. Dohodovni, recimo, po jednom bračnom paru ili partnerima koji žive zajedno, je 4.000 kuna, tako da mislim da konačno smo na pravome tragu. Ono što ohrabruje, a to se vidjelo i kod prvoga čitanja, bar smo tako čuli, da će se uvažiti i primjedbe, dakle, oporbe. Ono što uvijek žalosti, a to sam iskusila u gradskoj skupštini, da kad oporba ima kreativne, konstruktivne prijedloge, da se oni ne prihvaćaju samo zato što ih je dala oporba. Mislim da je to ključna stvar koju treba mijenjati. Ovdje se radi o životima naših sugrađana i ovdje ne smije biti važno tko je što predložio, nego kako napraviti najbolji mogući zakon. A ovdje onda vidite promjenu u tom ponašanju. Mislim, ministar Horvat, predstavljajući ovaj prijedlog za drugo čitanje, je rekao kako je usvojeno tih nekih, čini mi se, 25 od 400 primjedbi, ali da su spremni i u Saboru na još promjena. Da, dakle, rekao je 27 u cijelosti, pa ne znam, još tri polovično, dakle, nekih 30 primjedaba, to nije tako puno u odnosu na 400. Međutim, to je za početak dobro i upravo sama ideja da po prvi puta netko govori o socijalnim kriterijima, da ovo društvo, mi se čini, a to vidimo iz ovih afera, evo i tu dok sam čekala, sve što sam uspjela čuti, a to je da smo kao ljudi izgubili empatiju, pa doista ima ljudi koji smatraju da naši sugrađani koji žive u gradu, u središtu grada, najčešće se to radi o njima, da jeli sami moraju snositi sve troškove. Mislim da to doista nije u redu. Evo, čula sam, najavili ste i kolegu Zurovca iz Fokusa. Jako je neobično da je on doslovno nekoliko dana nakon samog potresa, doslovno istovremeno, tražio da se proglasi, i na nacionalnoj, jeli, razini, da se proglasi, jeli, katastrofa, što bi značilo prirodna nepogoda, a to bi značilo da je također podrazumijevao da bi država trebala sanirati posljedice potresa. Znači, moramo
doista svakodnevno ponavljati da ne želimo gentrifikaciju grada, a naši građani stari koji stanuju u središtu nisu ljudi koji bi mogli imati sami sredstva za obnoviti grad. A kako napraviti tu razdjelnicu o kojoj priča Izurovec u konačnici, na stranu sad što njegova ideja nije uopće da se bavi država s time, jer to kaže nije isto kao što je u Gunji, nije održavala nasip pa je on puknuo i onda se dogodilo što se dogodilo. Ovdje građani kaže su odgovorni sami za održavanje svojih stanova. Kako onda napraviti tu razdjelnicu da i oni gospodarski objekti, objekti koji primjerice netko ima više tih stanova koje je koristio prije za iznajmljivanje, očito nije u kategoriji onih, onoj istoj u kojoj su ovi građani o kojima vi govorite, na koji će se primjenjivati socijalni kriterij. Ali ukoliko sama država koja ima i svoju imovinu, a da ne govorimo o gradu Zagrebu, sjećate se da je gospodin gradonačelnik rekao je li također građani su krivi što nisu osigurali svoju imovinu. Pa grad Zagreb, sam gradonačelnik, niti poglavarstvo nije osigurao. Dakle, ni država nije osigurala svoju imovinu, a očekivalo se od građana. A upravo u ovom sadašnjem prijedlogu, ovo o čemu govorite, kako ćemo znati? Naravno da se neće obnoviti nečija imovina, obnavljat će se ona prva i jedina imovina. Ukoliko imate u središtu grada ili ne u središtu, ovo je zakon i o okolici grada Zagreba, dakle i o Zagorskoj županiji, Krapinsko-Zagorskoj i Zagrebačkoj, znači ako imate jednu imovinu, ona će vam se obnoviti, ali ukoliko imate, kao što ste rekli, tri stana za iznajmljivanje, pa sigurno da vam to država neće obnoviti, a i pogledat će hoće li vam obnoviti, upravo je ovdje taj imovinski cenzus. Dakle, ako imate stan u središtu, a pritom imate i tri za iznajmljivanje, znači svaka imovina iznad 200.000 kuna neće vam se niti prva imovina obnoviti. Ali ako se sjećate i u potresu i u pandemiji, bilo je jako puno različitih problema. Država je poticala ne samo one koji nisu radili, već na primjer sredstva su dobivale i kladionice koje su na kraju godine imale dobiti. Treba će se jako dobro paziti. Ono što mi inzistiramo i što me zanima kako će izgledati u zakonu, a to je da se insistira samo na fondu za obnovu koji bi na neki način trebao biti troglava aždaja, dakle prikupljati financijska sredstva, znači brinuti se o provedbi zakona i pritom vršiti nadzor. Mislim da je to nedopustivo. Onaj koji će se brinuti o provedbi, ne može raditi nadzor i to ćemo pogledati kako će se tu vidjeti i tu ćemo znati. Mi više, nažalost, ne vjerujemo ni ovoj državi, ni ovome gradu. Mislimo da treba insistirati, možda je to dobar početak, da konačno se transparentno uvede upravo oko obnove kako se troše sredstva za obnovu. Dobro, ako bude da se još i nešto doradi na jesen ili sad već sljedećeg tjedna, kad se bude glasalo za koji tjedan i nešto od ovih drugih prijedloga koje imate, može li se onda dogoditi da i vi dignete ruku za taj zakon? Naravno da se može dogoditi, ali ćemo tražiti također ne samo transparentnost provedbe, javne nabave. Zanima me i kada će sve početi, jer kako sam čula jučer, nažalost čini se da do obnove ove stvarne neće doći do proljeća. I to je također što zabrinjava. Zabrinjava dodatno i tajming. Znači na proljeće kada počinju lokalni izbori, počinje bitka za Zagreb. Vi vrlo dobro znate da i HDZ ima aspiracije konačno osvojiti grad Zagreb, koji je ipak jedna četvrtina, ako ne jedna trećina, po prihodima u Republici Hrvatskoj. Tako da mislim da me malo zbunjuje. Prvo nam je trebalo od konca trećeg mjeseca sada do jeseni, gotovo pa 6 mjeseci. Sad će nam trebati sljedećih 6 mjeseci, znači godinu dana do početka obnove. I tu onda ostaje taj neki prostor kako će građani preživjeti ovu zimu, ne, da nisu popravljeni krovovi ili ne znam, uvedene plinske i strujne instalacije. Ono što ćemo također insistirati, a mislim da je u zakonu loše, a to je način samo ove obnove, kondenzacijski bojleri, kao da ne postoje drugi načini, na primjer, im održiviji oko održavanja sustava, energetskog sustava, ne samo plina, sa dovođenjem plina tamo gdje ga nema u središtu. Ono što zabrinjava da u konstrukcijskoj obnovi
ona bi trebala ipak malo više biti cjelovita obnova. Radit će se konstrukcija, a recimo znamo da u središtu grada su sve instalacije od plinskih, da ne govorimo o kanalizacijskim, vidjeli smo i sada kod poplava, u vrlo lošem stanju. Onda ćemo napraviti dio konstrukcijske obnove. Niko ne traži da sada se rade fasade, ali mislim da bi trebalo paralelno možda pokušati se približiti nečem što bi bila cjelovita obnova. Vidjet ćemo vrlo brzo već sljedećeg tjedna što ćete imati za dodati na ovaj prijedlog koji je bio danas na sjednici vlade. Recite nam na kraju, ovo suglasje oko zakona o obnovi Zagreba, moguće neće vas, pretpostavljam, spriječiti da kritizirate ove najnovije afere. Jučer ste izdali, kao Možemo, priopćenje vezano uz ovu speakerphone aferu i razgovor ministra zdravstva i gospođe Zadravec. A evo danas se već pojavilo nešto novo. Čuli smo u aferi vjetroelektrane, zapravo proširenje istrage u koje je uključeno sada po ovim informacijama koje imamo niz državnih tajnika koji su sređivali ispite preko SPR-ima. Pa evo ovdje bih, da, rekla bih da ovdje možemo govoriti o starom normalnom, a ne o novom normalnom. Treba nas ništa ne čuditi. Ja ne znam zašto se svi tako čudimo oko ove afere u zdravstvenom sustavu. Pa prije par mjeseci i vi svi smo govorili o tome da jednako tako se vodila i politička bitka za Srebrnjak i ona također se nije mogla dogoditi samo vezano uz gradonačelnika i kako je on želio dobiti nadzor nad samom bolnicom i zbog čega i financija i zemljišta, već također je negdje to bilo i blagoslovljeno od HDZ-a. Ono što zbunjuje, a to zbunjuje da još uvijek građani ne vide da HDZ još uvijek u sazivu na lokalnom nivou, da je u dobrome braku sa HDZ-om i da ćemo vidjeti kako će se uopće i ponašati HDZ u odnosu na gradonačelnika. Tako da mislim da se ne trebamo čuditi ovim aferama u zdravstvu. Ono što stvarno zabrinjava, ne zabrinjava, zabrinjava s jedne strane, ali to ostavljamo pravosuđu koje također ne pokazuje previše interesa na način kako se nešto snima, da li je to dopušteno ili nije, a znamo da nije. Ono zabrinjava taj sadržaj, ali još više od samog sadržaja. Zabrinjava to da se potvrđuje da u ovoj zemlji nijedna pozicija se ne može ostvariti ukoliko nije vezano uz politiku. I zašto se čudimo? Recite mi jednog predstojnika jedne bolnice i na nižim razinama koji nije član HDZ-a. Ili neke druge stranke, ovisno o tome tko je na vlasti, je na, vlasti, da, na da, lokalu. Da, tako a, je. Dobra ova činjenica da sad doznajemo stvarno za, ne znam se još do duše, imena ovih nekih ljudi, ali kažu da je u pitanju nekoliko državnih tajnika koji su, kao što postoji sumnja, i bivša ministrica Gabriela Žalac preko Josipa Rimac sređivali te stručne ispite za svoju rodbinu. Da, rekli ste kapilarno. Dakle, kapilarno bi bilo doista ono do samoga dna. Ovo sada konačno vidimo uvijek i govorimo da riba smrdi od glave. Dakle, ovo se događalo, ovo nije samo da je prožeto do dna, ono što vidimo iz njihovih razgovora, kako oni razgovaraju sa potencijalnim klijentima za koje će odrađivati stvari ili kojima će sređivati diplome ili bilo što. Doista je ovo nedopustivo da mi imamo stranku koja, bez obzira čak i na sve ove afere, evo, nikad bolje ne stoji u anketama HDZ, a sve to što se događa kao da su ljudi doista primili pod normalno. Vi više danas ne možete, vi čujete rečenicu, ali pa znaš da je HDZ pobjedio. Kao da je ta pobjeda na izborima, da je dopusnica za sve drugo. I dogod je tako, dogod recimo naš, mi se sada bavimo ovom aferom i pogledajte da se sam ministar Beroš nekako, rekla bih, ušuška u ovu priču oko korone. Što se sustavno promijenilo u zdravstvu? Koja reforma? Ne radi se o tome, čujem kolege govore, liste čekanja. Što se sustavno promijenilo? Koliki broj bolnica imamo? Je li potreban? Kako se nabavljaju medicinska oprema, lijekovi? Kako se zapošljava? Dakle, apsolutno nedopustivo. Gospođo Borić, hvala vam lijepo što ste bili gošća N1 Studio Uživo. Hvala lijepo na pozivu.